Akcija! Dobro večer, dame i gospodo, i dobrodošli u emisiju DBG puta 4. Odluka je pala. Mladi ljudi iz svoje su perspektive, onih koji nisu opterećeni godinama i prošlošću, odlučili staviti fokus na današnji odnos prema ostavštini, istovremeno pokušavajući osvijestiti sugrađane. Potaknuti odgovornost sugrađana, da zapravo osvijeste svu baštinu i njenu vrijednost, zapravo svu baštinu kojom su pogotovo u ovakvom gradu okruženi, zapravo koju svaki dan vide i koja bez njihove pažnje zapravo polagano nestaje. Penović je ujedno i koautor predstave te sudjelovao u kreaciji konačnog izvedbenog teksta. Pa uvijek je lijepo ko prvo doći u županiju u kojoj sam odrastao, doći iz Zagreba i raditi sa mladim ljudima pred kojima je još puno ovakvih potencijalnih projekata koji su zapravo nesputani nekakvim, ajmo reći, profesionalnim zahvatima koji inače imamo. Dakle, puno su otvoreni i zapravo slobodniji u kreaciji materijala. Tako da u svakom slučaju unikatan proces i za mene uvijek zabavno. Predstava je zamišljena kao presjek povijesnih događanja vezanih uz Orlanda, no ispalo je drugačije, te se u konačnici sastoji od tri dijela: komičnog prikaza i presjeka povijesti i jednog osvrta struke koji je ukomponiran u predstavu. I nakon toga jedna intervencija, tako reći umjetnička, kroz koju zapravo sam htio interpretirati Orlanda onako kako ga zamišljam, u smislu kao što je Orlando zapravo vidio svih tih 600 godina, kako se on danas osjeća kad je zatvoren u svim onim zidovima. Iako uslijed obveza nije bilo jednostavno okupiti glumačku ekipu, uz pozitivno ozračje održane su uspješne dvije generalne probe. Pa predstava je komedija, ali bavi samo reč donekle ozbiljnom tematikom, tako da ajmo reći da na neki smiješan način obrađuje nešto što nije toliko smiješno. Predstava je ostvarena uz potporu grada Dubrovnika kao dio projekta 2019. Orlandova godina. Bio sam ki. Sad sam očito samo zatvorenik među ovim farsi zidom.